A sa snijega idemo u bazen. Vaterpolisti Crne Gore prva su regionalna reprezentacija koja se plasirala u četvrtfinale Evropskog prvenstva koje se igra u Beogradu. Crna Gora je u osmini finala pobjedila Francusku rezultatom 11-6. Iz Beograda se javlja Mustafa Radončić. Mustafa, rezultat pokazuje da je Crna Gora bez mnogo problema došla do pobjede nad Francuskom. A da li je zaista bilo tako? Utakmica je bila apsolutno u jednom smjeru. Dakle, Crna Gora je od prve do posljednje minute kontrolisala i rezultat i sva zbivanja u bazenu Beogradske arene. Francuzi jednostavno nisu imali nikakvu šansu, nisu im Crnogorci dozvolili priliku da naprave bilo kakvu senzaciju. Dakle, Crna Gora vrlo uvjerljiva, sigurna i što je vrlo bitno za Crnu Goru, čini mi se da su na ovoj utakmici uspjeli i sačuvati snage što će im biti potrebno za ostatak turnira kada će ipak biti oni pravi, teški protivnici, jer Crna Gora do sada izuzev utakmice sa Španijom nije imala težih ispita. Nikola Vukčević, prvo ime utakmice, 4 pokušaja, 4 gola, još nekoliko igrača je bilo zaista dobro danas. Francuzima za utjehu ostaje činjenica da su na ovom turniru igrali sa sve tri reprezentacije iz regije. Jedino su se obrukali protiv Hrvatske, dok su protiv Srbije i Crne Gore odigrali solidne utakmice, ali to naravno nije bilo dovoljno da bi mogli proći dalje. Crna Gora će sada sačekati svog protivnika u četvrtfinalu, bolji iz utakmice Italija-Turska, što će najvjerovatnije biti Talijani. U ovim trenucima najveći favorit prvenstva Srbija počela je utakmicu protiv Slovačke. Hoće li ovaj susret biti tek lagani trening za trenutno najjaču reprezentaciju na takmičenju? A otprilike ću pokušati ovako da odgovorim, a da ne uvrijedim Slovake. Ako bi Srbija čitavu utakmicu igrala sa igračem manje, a Slovacima da dodaju još jednu dvojicu u bazen, onda nisam siguran koji bi rezultat bio u korist Srbije. To dovoljno govori. Dakle, Slovačka jednostavno nema šansi. U grupnoj fazi 3 vrlo uvjerljiva poraza i samo zbog sistema takmičenja kakav jeste na ovom evropskom prvenstvu igraju nokaut fazu. Srbija će ovo otplivati bez nekih većih problema. Očekuje se da će dobiti priliku igrači koji inače ne igraju puno. Tako da i Srbija, ovo što sam rekao za Crnu Goru, vjerojatno će važiti i za Srbiju, pokušat će što svježija da uđe u ostatak turnira, jer Srbija je aktuelni branitelj evropskog zlata i naravno pred svojim navijačima žele potvrditi tu dominaciju koja je zadnjih nekoliko godina zaista impresivna. U posljednjoj utakmici današnjeg programa Hrvatska igra sa Holandijom. Nakon teškog poraza od Srbije na otvaranju, Hrvatska je s 2 pobjede povratila samopouzdanje. Može li Holandija iznenaditi Hrvatsku, Mustafa? Opet ćemo reći, male su šanse, to se u promilima mjeri, jer jednostavno to su takve razlike u klasi da je prosto nemoguće da će Hrvatska bilo šta prepustiti slučaju. Ovo će biti 4. put na evropskim prvenstvima da igraju Holandija i Hrvatska. Do sada, naravno, sve 3 prijašnje utakmice vrlo uvjerljivo dobila Hrvatska. Za Hrvatsku je bitno na ovoj utakmici to što će ekstra dan odmora imati najbolji svjetski golman Pavić, koji se povrijedio na onoj prvoj utakmici protiv Srbije, i vrlo je upitno šta će moći do kraja turnira uraditi i u kakvom kapacitetu, i zbog toga je Hrvatskoj jako bitno da ga odmore na ovoj utakmici. Očekuje se da uopšte neće braniti. Hrvatska također je u ove 2 utakmice koje si pomenuo, koje je pobjedila nakon poraza od Srbije, bila jako uvjerljiva. Obje utakmice preko 20 golova je postigla, što znači da napad dobro funkcioniše i Hrvatska se polako zahuktava. Iako imaju problema sa povredama, neki igrači uopšte nisu došli u Srbiju, Hrvatska je jedan od kandidata koji se uvijek mora uzeti ozbiljno, jer to je na kraju krajeva olimpijski prvak, i sve su prilike da ćemo do kraja večeri sve 3 reprezentacije iz regije već vidjeti u četvrtfinalu. Mustafa Radončić javio se sa Evropskog prvenstva u vaterpolu.